Riječka nadbiskupija uključila se u projekt Prvi put vidjeti more za učenike osnovne škole Dragudina Tadjanovića iz Petrinje, a kojega organizira osnovna škola Kantrida, grad Rijeka i Riječki sportski savez za poseban odjel ove petrinjske osnovne škole s učenicima u teškoćama u razvoju. Oni su sa svojim roditeljima u srijedu 30. lipnja stigli u Rijeku i odmah na palačinke kod Riječke majke, u samostan utemeljiteljice družbe Sestara Presvetog srca Isusova na Pomeriju. Tom prigodom upoznali su se sa životom i djelom Riječke majke, a događaju je nazočio riječki nadbiskup koadjutor koji im je uručio prigodne darove dobrodošlice. Uvijek je ovakvo nešto radost, dakle u one svakodnevne obveze ovakve situacije unesu jedan duh koji zapravo mi najbolje objašnjava zašto je dobro biti svećenik, pa evo i biskup. U ovakvim situacijama najviše postanem svjestan koliko su istinite riječi koje nam prenosi Sveti Pavao, a kaže da ih Isus rekao da je blaženije davati nego primati. Cilj ovog hvale vrijednog projekta je pomoći djeci Petrinje i vratiti im nakon potresa osmijeh na lice. Jednog dana se rodio u mojoj glavi ovaj projekt i krenuo je sa pričom poklonima za djecu Petrinje, a onda kad sam došla u Petrinju sam se zaljubila u tu djecu, u taj grad i željela sam ih silno dovesti na more i evo uspjela sam danas i ja sam presretna. Evo zaista zahvaljujem se svim donatorima. Ljudi, hvala vam puno. U narednim danima ih svašta očekuje. Imamo izlet na Krk, izlet u Istru, posjetit ćemo bazene Kantrida, astronomski centar, šetat ćemo gradom, otići u Opatiju. Došla nas je 31 osoba, s tim da će se u subotu pridružiti još jedan učenik i njegova majka. Ostajemo do nedjelje i doista smo sretni i presretni što smo došli danas u Rijeku i za sve ove aktivnosti koje nas očekuju, a za mnoge ni ne znamo jer su iznenađenje. Nije slučajno da su najprije posjetili mjesto na kojemu je službenica Božja Marija Krucifiksa Kozulić osnovala zavod i brinula za djecu. Ja vjerujem da se danas i Majka s neba zajedno s nama raduje, jer ovo je institut koji je Majka sagradila iz temelja za djecu, a osobito potrebitu, siromašnu i napuštenu. Ali ne samo to, nama je drago što ste odabrali ovo mjesto da danas dođete ovdje, jer naše su sestre ne samo radile su upravo sa djecom s posebnim potrebama. Za djecu i njihove obitelji ovo znači puno. Mi smo stvarno oduševljeni od samog dolaska, od prijema, od atmosfere. Jednostavno se osjećamo predivno, evo. Gosti iz Petrinje istoga dana posjetili su i Trsatsko svetište, a u Rijeci će boraviti do 4. srpnja. Ovo je za njih i ljeto s duhovnim sadržajem. I sami ljudi koji su došli iz Petrinje željeli su se nahraniti duhovno, ne samo da vide more, ne samo da plivaju, jer ćemo ih učiti kroz projekt Rijeka pliva, te njihove neplivače kao što to činimo sa našom dječicom. I moram pohvaliti vas novinare. Dakle, svi ste se odazvali koga smo zvali. Veliko vam hvala od prvoga do zadnjega. Zahvaljujemo svim roditeljima koji su skupili smo sa jučerašnjim danom 24.915 kuna. Trebamo doći do 33. Nešto je danas i Caritas uplatio, tako da se približavamo našem cilju. Pozivamo sve ostale jer kada darujete ovakvu djecu dobijate puno više zauzvrat od njih dobrote i veselja. I pogledajte, molim vas, oni nas mogu učiti kako pjevaju, plešu, raduju se. A Petrinja znamo kako je ranjen grad kroz rat. Ovdje govorio vam je otac koji je bio u ratu, odgovorila vam je gospođa koja je izgubila svoga brata u ratu. Oni pjevaju, vesele se, nemaju kuće, a sretni smo. A gdje smo mi?